Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. U današnjoj emisiji nakon vijesti sa hrvatskih sveučilišta razgovaramo o profesorima koji imaju posebne zasluge za razvoj sveučilišta, o profesorima emeritusima. Odjel za umjetnost i restauraciju Sveučilišta u Dubrovniku daje veliki doprinos očuvanju kulturne i povijesne baštine grada Dubrovnika. U Sveučilišnoj galeriji Sveučilišta u Splitu održana retrospektivna izložba kipara Andrije Krstulovića. Na Sveučilištu u Zagrebu održan tjedan dobrodošlice za strane studente. Na Fakultetu prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu predstavljeni rezultati znanstveno-istraživačkog projekta Crash Test. Na Fakultetu hrvatskih studija u suradnji s Hrvatskom zajednicom inovatora održan inovacijski forum Društvo inovacija. Svečanom proslavom obilježen Dan nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Gost intervjua tjedna je akademik Bojan Jerbić, profesor emeritus na Fakultetu strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu. Jedan od atraktivnijih odjela na Sveučilištu u Dubrovniku je Odjel za umjetnost i restauraciju, koji je pokrenut na Sveučilištu još 2005. godine. Stotine tisuća turista svake godine dolaze u Dubrovnik diviti se bogatoj, kulturnoj i povijesnoj baštini, ne razmišljajući previše koliki su trud i znanje uloženi da bi se ona očuvala do današnjih dana. Razumljivo je stoga da je upravo u gradu prepunom povijesti, nakon osnivanja Dubrovačkog sveučilišta 2005. godine, pokrenut Odjel za umjetnost i restauraciju. Odjel sadržava studije konzervacije i restauracije drva, papira, tekstila, metala i keramike. Usklađen je s Bolonjskom deklaracijom, pa nakon 3 godine preddiplomskog studija polaznici stječu akademski naziv sveučilišnih prvostupnika, a završetkom 2 godine diplomskog studija magistara konzervacije i restauracije. Uz iscrpnu teorijsku nastavu, studijski program velikim dijelom uključuje praktične vježbe poput crtanja i fotografiranja. Sukladno odabranom smjeru, teorijska predavanja i praktične restauratorske aktivnosti provode se u sveučilišnim, ali i u vanjskim radionicama. Jedna od radionica u zgradi sveučilišnog kampusa je i radionica za restauraciju drva. Osim samih konzervatorsko-restauratorskih zahvata, terenskih radova nastave, nastojimo zauzeti i proaktivan stav na području zaštite baštine. Pa tako i u ovoj radionici koja je zapravo definirana kao radionica za restauraciju namještaja, povijesne stolarije i polikromirane drvene skulpture. Evo, trenutno radim na škrinji sa dalmatinskog područja koja se počela javljati od 16. stoljeća. Doduše, u Dubrovniku se pominje i u 15. stoljeću. Što se tiče samih zahvata, ona nije komplikovana. Bilo je potrebno ukloniti površinsku nečistoću i zatim rekonstruirati neke dijelove koji su propali kao posljedica djelovanja insekata. Na odjelu se našao i sekretar iz Kule Banić kod Omiša. Ovdje se radi o rekonstrukciji nedostajućeg dijela. Znači, tu se furnir oblikuje po rupi gdje fali, te se umeće unutra i stapa se sa površinom. Tu govorimo o nekakvom retušu na ovoga površini, te evo krenuo sam sa samim nekim rekonstrukcija ladica na sekreteru. Ovo nije tipičan predmet koji dobijamo ovdje u radionici, ali izabrala sam ga jer je zapravo jako zanimljiv. Napravljeno je od čvrstog hrasta. Problematika ovog predmeta je bila u strukturnim pukotinama koje su zapunjene i retuširane, a jedan dio ovog postamenta je nedostajao koji je također integriran naknadno. Interes nam je razvijati se u znanstvenom smislu, u svakom pogledu napredovati, privlačiti inozemne studente, te po mogućnosti nabavkom opreme, znanstvene dijagnostičke opreme, podizati samu kvalitetu i razinu ovog programa. Sveučilište u Splitu u svojoj galeriji organizirao je veliku izložbu profesora Andrije Krstulovića, kipara i suradnika Ivana Meštrovića. U Sveučilišnoj galeriji na Splitskom kampusu održana je retrospektivna izložba kipara Andrije Krstulovića. Radovi su bili izloženi na oba kata, te je pokazan izniman opus ovog velikog splitskog kipara, profesora i pedagoga, koji je ostao nedovoljno poznat u javnosti i nedostatno kritički vrednovan od struke.
Ova izložba je ujedno i uvod u izradu monografije koja će javnosti biti predstavljena u proljeće 2023. godine, a čiji je priređivač Sveučilište u Splitu. Ovo je nešto što je naša baština, na njoj se inspiriraju mladi ljudi i mislim da je ovakva izložba bitna. Akademik Kažimir Hraste je jedan od autora likovnog postava. Bio je 70-ih Krstulovićev asistent, tako da dobro poznaje njegov opus. Ovu izložbu treba gledati sa dvije točke. Jedna je njegov umjetnički rad i suradnja sa velikim kiparom Ivanom Meštrovićem. Njegova je sudbina bila vezana sa sudbinom Ivana Meštrovića u tom smislu što je Ivan Meštrović bio veliki kipar, produktivan, koji je tražio oko sebe one koji će to moći izvesti njegove ideje. Istaknuo je kako je ova izložba htjenje da se djelo Andrije Krstulovića ne zaboravi, kao ni njegov pedagoški rad. Njegov je doprinos i to što je odgajao plejadu mladih ljudi, pedagoga, umjetnika koji su poslije nastali. I ova izložba i taj treći segment je da je ovo poticaj sada bio da se nađe na jednom mjestu njegov opus koji će se pretočiti u knjigu, monografiju. Između niza reljefa, portreta, aktova, pastoralnih skulptura, javnosti su također prikazane skice i modeli za javne skulpture Pravda, Osmih suncu, Spomenik palom pomorcu, koje su postale amblemski znakovi Splita. Jedna od autorica buduće monografije, povjesničarka umjetnosti Margarita Sveštarov-Šimat, istaknula je da je vrijeme ne samo da Andrija Krstulović izađe iz zaborava, nego da ga istinski vrednujemo. Otkrivamo ga kao jedan fenomen, kao mnoštvo djela i pokušavamo ga dekodirati u ovom trenutku gdje se prepoznaju ti arhetipski oblici u najsuvremenijoj skulpturi. Znači idemo ga dekonstruirati njega. Posebnost njegova u biti da je bio skriven. Posebnost njegova da je bio u sjeni. Također je naglasila i specifičnost Krstulovićevog likovnog izražaja u usporedbi s velikim Meštrovićem. Kod njega se razvija u biti jedan drugi senzibilitet koji nije toliko patetičan i ne reflektira prema moći koliko je to bio Meštrovićev stil. Na kraju spomenimo da su pripremne radove za izložbu radili profesori socijeka kiparstva Đani Martinić, Goran Balić i Duje Matetić, zajedno sa studentima. A u suradnji s Odsjekom za konzervaciju i restauraciju Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu. Cjelokupan projekt se odvija uz podršku Sveučilišta u Splitu, odnosno rektora, profesora, doktora znanosti Dragana Ljutića, a voditeljica projekta i Sveučilišne galerije je Helena Trze-Jakelić. Veliki obol projektu je dala i kći Andrije Krstulovića, Tihomila Krstulović, kojoj upućujemo iskrene zahvale. U okviru Europskog programa studentske razmjene na Sveučilištu u Zagrebu studira oko 400 stranih studenata koji su u tjednu dobrodošlice upoznali grad i zemlju u kojoj studiraju. Središnji ured za međunarodnu suradnju Sveučilišta u Zagrebu organizirao je tjedan dobrodošlice za strane studente u ljetnom semestru ove akademske godine, koji su na Sveučilište u Zagreb došli na studentsku razmjenu. Većina studenata, od njih gotovo 400, na studijski boravak u Zagreb došla je u sklopu europskog programa Erasmus plus mobilnosti za zemlje Europske unije. U programu tjedna dobrodošlice zapravo je naglasak na tome da studenti tijekom nekih 10 dana prije početka semestra i svojih stručnih predavanja da oni se upoznaju sa Hrvatskom PZE, Zagrebom. Dakle, u tom tjednu organizirali smo različite kulturno-umjetničke programe. Stručno vodstvo kulturno-povijesnim središtem grada Zagreba organizirano je u više termina, a omogućen je posjeti stručno vodstvo Tehničkim muzejem, te su održana i akademska predavanja na sveučilištu o hrvatskoj kulturi i baštini.
Mi smo organizirali jednu seriju takozvanih akademskih preglavanja u kojima smo dali studentima zapravo pregled akademskog obrazovanja u Republici Hrvatskoj, hrvatsku povijest i kulturu smo im pokušali približiti, religijsku baštinu. Moj prvi dojmovi o tjednu dobrodošlice su odlični. Jako je dobro koordinirano od strane gospodina Hrvoja iz Ureda za međunarodnu suradnju. Imao sam priliku upoznati mnogo krasnih ljudi i bio sam uzbuđen. Na početku sam bio malo prestrašen, jer nije lako otići u drugu zemlju i razgovarati s drugima, ali svi smo mi ovdje studenti i svi smo u ovome zajedno. Najviše studenata došlo iz Francuske, Njemačke, Italije, Poljske i Španjolske. A na sveučilištu u Zagrebu najviše dolaze na fakultete koji već desetljećima imaju cjelokupne studijske programe na engleskom jeziku. Upravo jedan od njih je i ekonomski fakultet koji je odabrala Karolina iz Portugala. Prije par godina provela sam odlično vrijeme u Zagrebu i htjela sam opet posjetiti Hrvatsku i Zagreb. Kada mi se ukazala prilika za Erasmus programom, sveučilište u Zagrebu bilo mi je prva i jedina opcija. A Pierre iz Italije odlučio se za Filozofski fakultet sveučilišta u Zagrebu. Već sam prije bio u Zagrebu i znam ponešto o gradu. Odlučio sam studirati na sveučilištu u Zagrebu, jer smatram da je grad odličan i želim provesti više vremena ovdje. S obzirom da sam bio tjedan dana na odmoru u Zagrebu, odlučio sam doći i uživati u gradu i vidjeti kakvo je Zagrebačko sveučilište. Tjedan dobrodošlice završio je danom dobrodošlice kada su održane prezentacije o studiranju i životu u Zagrebu, te predstavljene aktivnosti koje će za strane studente organizirati tijekom ljetnog semestra. Bilo mi je vrlo zabavno ovih tjedan dana. Sve dogovorene aktivnosti i predavanja u sklopu tjedna dobrodošlice, mogućnost da se predstavimo, da upoznamo druge ljude, u svemu sam zaista jako uživala. Na danu dobrodošlice održanom u kinodvorani studentskoga centra, studentima su podijeljeni darovi dobrodošlice, uključujući i materijale o sveučilištu u Zagrebu i programu Erasmus+, a sve je završilo neformalnim druženjem i umreživanjem. Studenti Fakulteta prometnih znanosti sveučilišta u Zagrebu sudjeluju u realizaciji mnogih znanstveno-istraživačkih projekata, pa tako i projekta u kojem je zveden sudar između osobnog automobila i željezničkog vozila. Fakultet prometnih znanosti sveučilišta u Zagrebu 14. prosinca 2022. godine proveo je eksperiment sudara osobnog automobila i željezničkog vozila Crash Test na željezničko-cestovnom prijelazu u Graboštani u okviru znanstveno-istraživačkog sveučilišnog projekta Višekriterijska analiza uzroka prometno-rizičnog ponašanja korisnika znanstveno-učilišnog kampusa Borongaj. Rezultati ispitivanja naleta vlaka na osobno vozilo koje je provedeno u onoj simulaciji sudara, takozvanom crash testu, su pokazale da osim znatnih oštećenja koje nastaju na vozilu koja su vidljiva izvana, na putnike u takvom vozilu djeluju takve sile koje vrlo često završavaju pogubno za same putnike i vozača u vozilu. Troje putnika da su se nalazili u tom vozilu bi bilo u direktnom kontaktu sa vlakom kada bi vlak udario u vozilo i to bi vrlo vjerojatno rezultiralo teškim tjelesnim ozljedama, vjerojatno i pogibljom, a onaj četvrti putnik koji ne bi možda bio u direktnom kontaktu bi na sebi morao pretrpiti takve sile koje ljudsko tijelo teško može apsorbirati. Rezultati provedenog eksperimenta prezentirani su na stručnom skupu edukacijom i inovacijama do sigurnosti na željezničko-cestovnim prijelazima. Završna mjera našeg projekta u smislu da smo htjeli okupiti sve sudionike, sve stručnjake, sve dionike koji na neki način sudjeluju u problematici sigurnosti na željezničko-cestovnim prijelazima, kako bismo razmijenili naše znanja, naše iskustva i zajedno donijeli, odnosno predložili neka nova rješenja, suvremena rješenja koja će pomoći u sprječavanju nesreća. Eksperiment sudara i istraga dokumentirani su snimkama i fotografijama koje će se koristiti u nastavi i studentima omogućiti laboratorijske vježbe na konkretnoj studiji slučaja. U provedbi istrage sudjelovali su studenti Fakulteta prometnih znanosti kojima je ovo bilo jedinstveno i neprocjenjivo praktično iskustvo.
Mi smo prvi puta u Hrvatskoj organizirali in situ eksperiment sudara osobnog automobila i željezničkog vozila na željezničko-cestovnom prijelazu Grabuštani, dakle u realnim uvjetima. I studenti su imali prilike tada u jednim kontroliranim realnim uvjetima vidjeti i sudjelovati u istrazi prometne nesreće zajedno sa našim istražiteljima. S obzirom da se potiče na našem fakultetu sudjelovanje studenata u bilo kakvom projektu, tako sam ja u sklopu stručne prakse sudjelovao na projektu povećavanje i analize sigurnosti željezničko-cestovnih prijelaza na temelju u kojem sam u sklopu kojeg sam zapravo mjerio opterećenja na pojedinim željezničko-cestovnim prijelazima u cilju prijedloga poboljšanja istih. Fakultet prometnih znanosti je ovaj eksperiment dugo pripremao u realnim i kontroliranim uvjetima, a njime su prikupljeni vrijedni tehnički podaci o nesreći, rekonstrukciji uzroka i analize posljedica prometne nesreće, i to kod centralno-bočnoga sudara i daljnjega odbačaja vozila, što je karakteristična prometna nesreća koja se događa na željezničko-cestovnim prijelazima. U okviru inovacija kao treće misije sveučilišta na Fakultetu Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu pokrenut je kolegij Društvo inovacija. Hrvatska zajednica inovatora zajedno s Fakultetom Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu organizirala je inovacijski forum na temu Društvo inovacija. U sklopu foruma predstavljen je novi kolegij pod nazivom Društvo inovacija, koji će se izvoditi u ljetnome semestru na preddiplomskome studiju sociologije na Fakultetu Hrvatskih studija. Na samom predmetu upoznat ćemo studente sa važnosti inovacija u razvoju gospodarstva i razvoju društva općenito. Ukazat ćemo na inovacije kao na treću misiju hrvatskih sveučilišta. Upoznat ćemo ih sa nekim našim domaćim i međunarodnim sajmovima inovacija. Educirat ćemo ih o povijesti inovacijskog sustava u Republici Hrvatskoj, te ćemo pojasniti osnove o zaštiti intelektualnog vlasništva. Mi smo fakultet na kojem se studiraju društvene i humanističke znanosti. Imamo 7 studijskih programa, ali smo svjesni činjenice da zapravo bez jačanja svijesti o važnosti o društvenoj, pa i sociološkoj važnosti inovacija u društvu, se neće ni ovaj primijenjeni aspekt moći razvijati. A u sklopu kolegija predstavit će se i primjeri iz gospodarstva, te tvrtke koje su uspjele komercijalizirati inovacije te su se na taj način probile na domaće i svjetsko tržište. Stoga je na forumu održano predavanje inovacije kao poticaj gospodarskog razvoja Hrvatske, u sklopu kojega je predstavljen primjer dobre prakse. Tvrtka Šestan Buš je jedan krunski trag, da ima reći, u hrvatskoj ekonomiji. Potičemo jako puno inovacija, radimo na puno inovacija. Do sad smo proizveli preko 35 različitih modela kaciga i smatra da su inovacije nešto što je ovu tvrtku u 25 godina poslovanja dovela do toj razine, da je to jedan svjetski brend na razini svijeta, globalno europski. U sklopu foruma potpisan je i sporazum o suradnji Hrvatske zajednice inovatora i Fakulteta Hrvatskih studija, kojim je uspostavljena suradnja na zajedničkim djelatnostima u području razvitka i komercijalizacije inovacija i drugih aktivnosti koje doprinose probitku i unapređenju hrvatskog gospodarstva, poduzetništva, inovatorskog sustava, istraživanja i razvoja. U razvijenim zemljama Europske unije i svijeta, inovacije su već desetljećima ključne za konkurentnost u globalnom gospodarstvu, jer otvaraju vrata održivom rastu i većoj zaposlenosti. Inovacije su bitne za poslovanje društva, za razvoj cjelokupnog ekosustava Hrvatske i to je nešto što moramo konstantno poticati. Ovdje smo da predstavimo kako mi u Šestom Bušu, jednoj privatnoj tvrtki, gledamo na inovacije, kako gledamo na koji način nas institucije podrže i na koji način gledamo da se nekakvi možda potencijalni programi sveučilišni, kako god želimo akademski, usmjere više prema tvrtkama, odnosno prema našem gospodarstvu. Okružje za inovativno i konkurentno gospodarstvo u kojem će znanje, iskustvo i kreativnost hrvatskog ljudskog potencijala doći do punog izražaja, prepoznao je Fakultet Hrvatskih studija, koji uvođenjem kolegija Društvo inovacija ima za cilj unaprijediti i razviti Hrvatsku kao društvo inovacija. Na danu Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu svečano je obilježeno i 416 godina njenog postojanja. Svečanom proslavom održanom 22. veljače obilježen je Dan Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu i 416. obljetnica njezina postojanja.
Dan nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu obilježava se tradicionalno 22. veljače. U spomen na dan kada je 1483. godine otisnuta prva hrvatska tiskana knjiga Misal po zakonu Rimskoga dvora. Približno brojimo oko 3,6 milijuna jedinica različite vrste građe, od rukopisa, knjiga, novina, časopisa do zemljovida, nota, grafika, razglednica, te 360 tisuća objavljenih jedinica građe u sustavima digitalne knjižnice, koje sada brojimo i u milijunima digitalnih stranica. Nacionalna i sveučilišna knjižnica u Zagrebu kao središnja knjižnica Republike Hrvatske i sveučilišta u Zagrebu, te središnje mjesto prikupljanja i čuvanja pisanoga i tiskanoga kulturnog dobra, predstavlja ključno mjesto hrvatske kulture, znanosti i obrazovanja. Ova građevina nije samo staklo i čelik, ovo je hram, ali nije i hram, ovo je jedna velika učionica. To je jedan veliki proces učenja koji je započeo sa pučkim čitaonicama na Kvarneru, kasnije u Dalmaciji, koji je okupljao, širio i utvrđivao hrvatsku ideju i hrvatsku, dakle, smisao postojanja i zajednički put. Knjiga je upravo ono što čini da je na jedan način provjereno, sistematizirano po temi koju knjiga obrađuje. Upravo zato je knjiga važna, zato je bitna obrazovanju, jer ona oblikuje mlade ljude, oblikuje njihovo kritično promišljanje, a to je upravo važno za obrazovanje i za znanost. I zato ovo je itekako važna institucija i jedna od najvažnijih u pogledu i obrazovanja i znanosti. Ravnateljica, profesorica, doktorica znanosti Ivanka Stričević naglasila je strateške projekte knjižnice, s čijom se realizacijom započelo u prethodnoj godini, a koji će obilježiti 2023. godinu. Unatoč teškoj godini, opterećenoj globalnim izazovima, ostvarili smo redovne zadaće, intenzivno radili na projektima, započeli neke nove, pokrivajući bitne segmente djelovanja knjižnice. Ja im čestitam na svim novim tehnologijama koje su implementirali u svoj rad i na taj način doprinijeli dodatnim ne samo alatima za korištenje njihovih sadržaja, nego i doprinose itekako vidljivosti Republike Hrvatske na međunarodnoj sceni. Danu nacionalne i sveučilišne knjižnice prethodili su dani otvorenih vrata NSK, kada su svi zainteresirani mogli obići knjižnicu, njezine zbirke, te se upoznati s njezinim radom i sudjelovati u prigodnim programima. Poštovani gledatelji, u današnjoj emisiji razgovaramo sa akademikom Bojanom Jervićem. Akademiče, dobrodošli u sveučilišnu Hrvatsku. Hvala na pozivu, dobro večer. Osim što ste akademik, ste i profesor emeritus na Fakultetu strojarstva i brodogradnje sveučilišta u Zagrebu. Pa evo za početak, kao što smo najavili na početku emisije, razgovarat ćemo malo o profesorima koji su dali veliki doprinos u razvoju sveučilišta. Pa evo, što su to zapravo profesori emeritus? Pa profesor emeritus se bira na sveučilištu, bira u stvari senat sveučilišta u Zagrebu. To je počasno zvanje na prijedlog sastavnica sveučilišta i samoga rektora. Koja je procedura inače? Kako se dođe do te mogućnosti da se zapravo kandidira za senat? Pa u stvari, za status profesora emeritusa kandidiraju se istaknuti profesori koji su stavili iza sebe u svojem radu određene rezultate i to im daje na neki način garanciju da će tako nastaviti dalje. Mnogi smatraju da je status profesora emeritusa ne samo počasno zvanje, nego i svojevrsna nagrada. Međutim, mislim da griješe. Počasno zvanje profesor emeritus, po mojem shvaćanju, dodjeljuje se ujedno i kao obaveza da se nastavi dalje raditi u određenim aspektima kojima sam pravilnik za izbor profesora emeritusa to i dozvoljava. To znači ipak su to profesori koji su dali veliki doprinos razvoju, ali ne samo fakulteta ili akademija, nego i sveučilišta. I ono kao što ste vi rekli, očekuje se da će nastaviti i dalje. Evo, vi ste jedan od profesora emeritusa, pa da li vi i dalje ste aktivni na fakultetu?
Da, svakako. Taj mi je status dao tu mogućnost da sudjelujem i dalje u znanstveno-istraživačkom radu u određenim povjerenstvima, fakulteta, u savjetodavnim ulogama i slično. Možda sam taj pravilnik bi trebalo na neki način obogatiti sa mogućnostima i aktivnostima koje profesor emeritus može obavljati, tako da postoje neka ograničenja. Naprimjer, ako sudjelujete u znanstveno-istraživačkim djelatnostima, onda vaš status nije potpuno izjednačen sa drugim profesorima i znanstvenicima, budući ne primate plaću izravno nego mirovinu i onda ne možete na isti način biti zastupljeni u tom projektu, pa bi možda tu trebalo potražiti neke promjene u regulativi. I ono s čim, recimo, ja nisam zadovoljan je, na primjer, mogućnost da predajete na fakultetu samo na doktorskom studiju. U stvari trebalo bi biti obrnuto. Na doktorskom studiju trebaju predavati oni mladi znanstvenici koji u stvari su ta znanja i stvarali kroz svoje doktorate i slično, a profesori emeritusi, dakle stariji profesori, mogli bi učestvovati na dodiplomskom studiju, diplomskom studiju, u kolegijima koje su oni u stvari za svoje karijere stvarali. Ali meni se čini da je vrlo važno i to mogućnost daljnjeg rada u znanstveno-istraživačkom radu. Evo, vi prije nego što su vas umirovili, otvorili ste veliki jedan centar na svom fakultetu iz robotike, ako se ne varam. I dalje ga vodite ili ne? Da, to je regionalni centar izvrsnosti za robotske tehnologije, u stvari čije povijest datira još iz 2010. godine. Želim sa time reći koliki je napor bio potreban da se tako nešto organizira, stvori, da se pribave novci i slično. Dakako, odlaskom u mirovinu, na moje mjesto je došao moj nasljednik, docent Marko Švaco, koji je nastavio voditi taj centar. No, ja i dalje učestvujem u radu tog centra na različite načine kao profesor emeritus. Ali razvijati ga dalje, ako se ne varam? Da, svakako. Pomažem svojim mlađim suradnicima i u neobaveznim dijelovima posla, ali i u pripremi različitih projekata, pripremi prijava za Horizon projekte, za IRI projekte i sl. Čini mi se tijekom razvoja ovog laboratorija i centra na kraju dobili ste čitav niz priznanja, posebice i inovacije, odnosno za inovacije koje ste imali. Da li sada kreću možda i dalje i da li idete prema komercijalizaciji tih rezultata? Da, to je jedan dugi put gdje smo posebno bili aktivni u području razvoja medicinske robotike. I tu smo dobili i čitav niz priznanja. Doveli smo projekt do jedne akademske razine kada se više on nije mogao razvijati u znanstvenom smislu, nego smo tada odlučili osnovati startup kompaniju koja je zajedno s fakultetom dalje nastavlja razvoj tog projekta, ali sada na komercijalnoj razini i to je sad jedno novo, vrlo veliko iskustvo. To znači da kompanija može ostvariti određene prihode, zapošljavati ljude, ali dio sigurno dobiva i fakultet. Da, apsolutno. Fakultet kontinuirano dobiva sredstva na ime intelektualnog vlasništva od tvrtke. Tvrtka zapošljava najbolje naše studente, inženjere i to sa vrlo konkurentnim plaćama, tako da oni kao prvo imaju zadovoljstvo što sudjeluju u jednom tako naprednom tehnološkom projektu, a s druge strane nemaju potrebu ni u egzistencijalnom smislu napustiti Hrvatsku zbog egzistencijalnih razloga. Da, neki misle ovog trenutka u Hrvatskoj da možda profesori sa 65 godina ne bi trebali više raditi. Šta vi mislite o tome? Da li ipak ovi najzaslužniji koji imaju ogromno iskustvo, veliko znanje, ipak su dobri, odnosno mogu doprinijeti razvoju kako sastavnice, tako i cijelog sveučilišta, pa ja bih rekao možda i šire, i gospodarstva i društva u cjelini. Pa općenito mislim da svi oni koji su rade poslove, intelektualne poslove, da u stvari i nakon 65. godine mogu biti izrazito korisni za društvo. To je sigurno. Iako danas moram priznati da je posao sveučilišnog profesora daleko stresniji od one romantične predodžbe koju javnost ima o jednom onako ležernom poslu, vrlo organiziranom i slično. Danas to postaje skoro jedan znanstveni menadžment s kojim se morate baviti. Vrlo je stresan i čovjek se vrlo brzo umori nakon toga. Međutim, u određenom obimu ti kadrovi itekako mogu mnogo doprinositi društvu. Važno je reći da su oni ujedno i
vrlo rijetki, pogotovo za naše društvo koje je malo, populaciju u kojoj se vrlo teško takvi kadrovi odgajaju desetljećima. I sad nakon toga ne možete zamijeniti jednog profesora samo tako na tržištu rada. Amerikanci to jednostavno rješavaju uvozom kadrova, ali oni nemaju jezičnu barijeru kao mi, a konačno i sasvim drugačija je ponuda u pogledu plaćanja takvih kadrova i slično. Tako da mi... Ispričavam se, neke najrazvijenije zemlje u EU, kao što su skandinavske zemlje, zadržavaju te ljude i do 67. pa čak evo Šveđani, do 68. ili 9. čak godine. Dakle, koriste ih kao najkreativniji dio, ipak i najiskusniji dio svojeg. Ma imate niz primjera na istaknutim sveučilištima gdje velika znanstvena imena predaju sa 90 godina. I još uvijek su interesantni i dvorane su pune studenata i mogu značajno doprinositi. Znači, koja bi onda vaša poruka bila na kraju? Evo, razgovarali smo ipak o profesorima emeritusima. Da, svakako profesori emeritusi ne samo da mogu, nego i trebaju doprinositi društvu, ali ne, sigurno ne, na štetu mladih koji dolaze i taj status uvijek treba biti reguliran tako da ne zaustavlja njihovo napredovanje i njihovu ulogu, jer je za znanost jednako toliko važno koliko i ovi iskusni stari, tako i ovi mladi koji dolaze. Tako treba. Hvala vam, akademiče, na gostovanju u današnjoj emisiji. Hvala lijepo na poziv. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Gledajte nas i sljedeći puta. Do tada, srdačan pozdrav.